Poslovica kaže kako je dobra priprema 90% posla. Ozbiljno su ju shvatili poslodavci koji se bave turizmom i u velikom broju prihvatili manifestaciju koja im omogućuje razgovor s potencijalnim radnikom oči u oči. Riječ je dakako o danima poslova u turizmu organiziranim po peti put. Poslodavci su stigli iz svih krajeva Hrvatske, a najviše očekivano iz priobalja. Tražimo od recepcionera, domaćinstvo, konobari, šankeri, kuhari, održavanje. Imamo jedno 15 različitih pozicija. Tražimo ljude i sa iskustvom i bez iskustva su dobro došli, tako da stvarno ima posla za sve. Kad bi usporedila zadnje godine, mogu čak reći da sam ugodno iznenađena sa time, sa odazivom ljudi. I eto, nadamo se da će taj turizam koji nam je jako bitan i ima tu radnu snagu koja nam se više i više fali zadnjih par godina. Turistički sektor, tražimo ono što se tiče sve od restorana, recepcija, održavanja, domaćinstva, čak imamo i marine, tražimo mornare. Mornare, dizaličare. Tražimo i za stalno, nudimo mogućnost i do školovanja, specijalizacije. Znači, otvoreni smo baš ono, i nadamo se baš ono iskreno i toplo da ćemo naći naše ljude iz Hrvatske koji će doći raditi u nacionalnom parku i time da upotpunimo ekipu. Evo. I u kuhinji kod mene i u ostalim sektorima. Jer očekivanja od ove sezone su velika. Iz razloga što je Hrvatska sa 1. siječnjem dakle postala i dio euro i Schengen prostora, prema tome možemo očekivati, imajući u vidu činjenicu da 60% dakle noćenja dolazi iz euro područja, a 2/3 turista iz Schengen prostora, da će svakako to biti mamac za povećani broj dolazaka i noćenja ove turističke sezone 2023. Dobre vijesti ministar je donio i sezoncima koji već godinama rade u turizmu. S 1.1. stupio je na snagu novi zakon o radu koji je prepoznao novost da stalni sezonski poslovi od sada mogu sklapati ugovor na neodređeno. Smatramo to da je itekako korisna stvar i za poslodavce, ali i za ljude koji rade u turizmu, i sigurnost i dugotrajnost samim time. Dakle, izašli smo u susret turističkom sektoru i očekujemo da će primjenom ovakvih ugovora na neodređeno itekako se smanjiti postotak stalnih ugovora na neodređeno, što smo se kao članica Europske unije obvezali smanjiti. Ova je manifestacija izvrsna prilika da poslodavci predstave svoja otvorena radna mjesta i povežu se s nezaposlenim osobama koje se pak direktno mogu informirati o mogućnostima za zapošljavanje, ali i razvoju karijere u turizmu. U ovim danima poslova u turizmu će se približiti svakako zanimljivost samih zanimanja i zapošljavanja u turizmu. Ko smo svjesni stvarno izazova radne snage, pogotovo kompetentne radne snage, i na tragu toma i provodimo puno aktivnosti od ulaganja u samu edukaciju, sufinanciranja stipendija našim učenicima, projektima raznim srednjih škola, strukovnih i umjetničkih, kojima se također približavaju i stvaraju atraktivnije, ja bih rekao, zanimanja za sutra zapošljavanje u turizmu. A osječko-baranjski župan nada se da će i ovakvih manifestacija biti sve manje, jer želja mu je da slavonski čovjek radi u svome kraju. I nadam se kako godine idu da ćemo sve manje i manje imati upravo potrebe za tražiti radno mjesto van Slavonije, Baranje i Srijema. Doduše, u proteklih nekoliko godina podaci koje imamo i kad govorimo o zaposlenima i o gospodarskom rastu i o padu broja nezaposlenih, govore u tome prilog. Ali daleko od toga, moramo još puno raditi po tom pitanju i ja ću biti najsretniji kada budemo imali manifestaciju koju ćemo mi ovako nešto organizirati i tražiti, recimo, da djelatnike da dođu raditi kod nas ovdje u Slavoniju i Baranju. Dosadašnja praksa je bila dakle, da je Slavonija bila bazen za rad u sezoni na Jadranu, međutim, kao što možete vidjeti i kao što su dodijeljene nagrade Hrvatske turističke zajednice prošle godine, Slavonija postaje također turistička atrakcija. Pokazuju to i brojke koje je na otvorenju Dana poslova u turizmu iznio osječki gradonačelnik. Osim rekordne zaposlenosti, bilježimo i rekordno nisku nezaposlenost. Također, kada smo kod turizma, tu također bilježimo rekordne brojke i kada imamo 4% više noćenja u gradu Osijeku nego rekordne 2019. godine, znači godine prije korone, ali isto tako 32% više noćenja nego prethodne 2021. godine. Tome svakako u prilog idu mnogobrojne manifestacije koje radimo na području grada Osijeka. Za sve one koji nisu mogli doći u gradski vrt, ravnatelj HZZ-a donio je dobre vijesti. Riječ je o mikro web stranici za sezonska zapošljavanja namijenjeno i poslodavcima i posloprimcima. Važno je istaknuti da mi kroz druge aktivnosti i kroz obrazovanje želimo
promovirati zanimanja u turizmu, tako da je Hrvatski zavod za zapošljavanje kroz mjere aktivne politike zapošljavanja u proteklih nekoliko 4-5 godina obrazovao ukupno oko 23.000 osoba, od čega je negdje oko 12 ili 13 tisuća za turistička zanimanja. Kvote za stranu radnu snagu više ne postoje. Prošle godine je izdano približno 125 tisuća radnih dozvola. Najviše ih se odnosi na graditeljstvo i turizam. A u HZZ-u očekuju sličan broj i ove godine.